gospodine Jagić. Hvala. Ovako, znači, kao što i sami znate, ovaj proces je jako dugotrajan. Počeo je 2009. Ja se nadam da ćemo ga privesti u ovoj godini kraju. Znači, svesrdno se nadam. Zašto? Zato što je to revolucija u politici plaća u Republici Hrvatskoj. Znači, zakon koji nudi mogućnost napredovanja za bilo kojeg službenika bez upliva drugih, samo temeljem svoga rada. Napravljeni su i mehanizmi koji će štititi ljude od subjektivnog ocjenjivanja. Znači, veliki problem u pregovorima su bili ocjene. Znači, to smatram osobno da nije bilo potrebe uopće za time. Znači, bio je problem ono ko će biti izvrstan ili naročito uspješan. To je minorno i toga uopće ne bi trebalo biti u tim količinama koliko je propisano u zakonu. Što se tiče koeficijenata, znači, svima plaće rastu, znači, prosjeku preko 30%, računajući od prošle godine od 5. mjeseca. Znači, zadnja ove etapa povećanja je negdje oko 12%, preko 12%. Znači, uvijek će biti nezadovoljni. Mi kao sindikat smo primili prigovore, desetke prigovora, ali to ništa strašno. A reći vam zašto. Znači, ljudi su dobili materijale i uspoređivali se sa kolegama i sa drugim radnim mjestima. Znate zbog čega su nastale tu razlike? Znači, bilo je 1800 radnih mjesta i skinuto je na 800 i nešto. Znači, u pola je skinuto. I znači, neko je profitirao u toj priči, a neko je malo izgubio. I znači, uspoređuju se i gledaju te stvari. A sama činjenica da je bilo toliko radnih mjesta i da ima preko 250.000 službenika i namještenika, znači, neminovno je da će biti pogrešaka. Na kraju krajeva radi se o uredbama koje se mogu svakog četvrtka promijeniti ako se zaista provuklo nešto, nepravda se desila, znači, lako se to promijeni. Uredbe ćemo dobijeti, znači, tekstualni dio ne mogu komentirati jer ga još nismo dobili, ali ono što znamo od prijedloga koji smo dobili prije 10-15 dana, znači, on nije pretrpio promjene u smislu na gore, znači, sve što se desilo u tih 15 dana desilo se na bolje, znači, ja osobno mislim da je to dobar posao. Koliko je za to povećanje i kako očekujete da će se članstvo izjasniti? Pa gledaj, znači, to je, moram biti iskren ovdje, znači, ne želim prijeti ništim nikome, znači, to je, mi kao socijalni partner imamo pravo dati mišljenje koje nije obvezujuće za drugu stranu. Znači, do sada se nije dešavalo da su sindikati sudjelovali u procesu donošenja koeficijenata, jer to je po defaultu posao vlade. Znači, ipak smo sudjelovali i ne može se reći da nismo imali utjecaja na taj proces. Imali smo utjecaja, znači, ali uvijek će biti oni koji gledaju drugčije. Recimo, evo, kad se tiče policijskih službenika, znači, mi smo napravili, reklo bi se, i tu revoluciju, ali mi kao sindikat smo preuzeli maksimu od njemačkog policijskog sindikata koji ima maksimu borbe da prosječnu plaću policijskog službenika bude prosječna plaća u gospodarstvu zemlje njihove. Znači, mi smo pomakli granice tako visoko, ali još nismo došli i ostvarili naš cilj. Nismo mi nerealni, znači, treba nam vremena i za to. Jednog dana ćemo pred vama izvještavati i o tome. Znači, iskreno rečeno, nisam očekivao da ćemo u ovom obliku postići i sada, a postigli smo. Prema ovo što ste vidjeli, koliko bi policijski koeficijent? Koga mislite? Sad policijski službenik. Da, policijski službenik ide na 1,6 koeficijent. Znači, to je 1500 eura bruto plaća, znači neto, znači samac Zagreb sa najvećim porezom na dohodak, 1080 eura. To je osnovna plaća. Znači, osnovna plaća. Što je s pravosudnim policajcima? Pravosudni policajci su isto napredovali. Znači, oni su došli isto, jedan njihov pristav je došao do 1,6. Jedan pristav, možete li reći, čiji je to koeficijent? To je za rukovodeći kadar? Ne, govorimo o srednjoj stručnoj spremi. Znači, jako je bitno da je ovaj sustav honorirao više one dole. Ja to zovem na dnu hranidbenog lanca. Svima je poraslo, uglavnom svima. Ja mislim da je 1%
ako sam dobro vidio prezentaciju, da 1% znači je ostao na razini koja je do sada bila. Znači, a svima ostalima je poraslo i znači brinulo se baš ovima dole na dnu hranidbenog lanca koji zaista nisu mogli živjeti od svoje plaće i od svog rada. Znači, da se ne radi o tome da imamo neku situaciju koja je, reklo bi se, vatrogasna i da gubimo nešto, znači pa da idemo tako sad na referendum. Mislim da nema potrebe. Znači, na kraju krajeva kad čitam medije u Hrvatskoj, da sam došao ovdje, ja bih stekao dojam da padaju plaće, a ne da rastu. Mislim, nešto. Ovo a ne znam, ali kad čitam medije, onda se pitam je li padaju plaće ili rastu. Objasnio sam vam sada, znači u Ministarstvu unutarnjih poslova je bilo 800 raznih mjesta, sada je otišlo na 400, 300 i nešto, jel? Znači to su bile filigramske razrade gdje ste razradili sustav do utančine. I sad svrha ovog zakona je bilo da se ukinu slične linije rade, da se naprave, da se okrupni. I u tome se dešava da možda neko je mrvicu manje dobio, a neko je malo više dobio. I onda među tim ljudima dolazi do toga da, razumijete, da ovaj se osjeća manje vrijednim i ukazuje kako je njegova linija rada odlična i kako to, znači ja to mogu i prihvatiti, možda i u pravu, ali kod ovakvog modela je se to desilo i to se ne može reći da nije. Znači... Naravno, mi ćemo dobiti u srijedu na pismeno što trebamo, to ćemo lijepo predočiti svojim tijelima i mislim da ćemo se dogovoriti da ne bi trebalo biti nekih problema. Hvala. Zahvaljujemo. Evo sada će... Zahvaljujemo predstavnicima sindikata ako nemate drugih pitanja.